Žao mi je. Malo je prekuvano. Očekivala sam vas oko 7 sati, pa sam onda u 7 i pol morala da podgrijavam. Za Boga miloga, začepi tu glupu gubicu i jedi. Gledaj samo tog patetičnog jadnika. Od njega mi je zlo. Sljedeći put nazovi i reci da ćeš dovesti kući prijatelja. Gledam ga u sažaljenju da se podsjetim što nikako ne smijem postati. Prestanite da se tako dobro smijete na moj račun, nisam progovorio cijele noći. Ja imam nešto da ispričam, moj vic. Ajde, ajde, ispričaj nam. Ma nije to ništa, to je samo neki vic. Ajde, Frank, ispričaj nam. Nije ispričao ni jedan vic godinama. Ne sjećam se da se ovo ikad dogodilo, jer vic moraš da zapamtiš. Idem u krevet! Mrzim prodavača jer te tjeraju da se osjećaš odgovoran za njihovu egzistenciju. Mrzim taj osjećaj krivice koji nam uvaljuju. Dakle, bio jednom jedan... Dona, jesi ostavila plin? Dona. Ne! O, Bože! Možda jesam! A jesi, Dona. Rekao sam ti da moramo da se riješimo te stare peći, Dona. To je stari komad gvožđa. Mi moramo da se je riješimo! Idem u krevet! Dona, dođi. Dona, volim te. Nemoj, George. Moja žena me ostavlja zbog crnca. Kako je to nešto božanstveno kad nemaš tjeskobe, mjesto gdje možeš